Polufinalne borbe održat će se u petak 14. novembra u sportskoj dvorani Obilićevo sa početkom od 18 časova, a dan kasnije sa početkom od 12 časova predviđeno je veliko finale. Na danas održanoj konferenciji za novinare Vitomir Popović, predsjednik organizacionog odbora za održavanje ovogodišnjeg memorijala Radovan Bisić, rekao je kako je već sada sve spremno za predstojeći bokserski spektakl. Mi smo i ove godine uspjeli da obezbedimo to što je najnužnije, dakle da ovaj 13. po redu turnir protekne na način kako smo to i planirali, odnosno dostojanstveno, kako to jeste i priliči Bisiću, dakle, koji je dugo godina bio bokser ovog kluba i koji je jedan od naših najpoznatijih boksera koje smo ikada imali. Predsjednik uprave bokserskog kluba Slavija, Zoran Bugarski, rekao je kako je dobio obećanje od gradskih vlasti da će pomoći održavanje memorijala, ali da tako nešto do današnjeg dana nisu dobili od Ministarstva sporta Republike Srpske. Grad Banja Luka je obećao 7.000 maraka, nije prebacio do sada dinar, a Ministarstvo za sport nije dalo ni jednog feninga. Mi smo to prije mjesec dana podnijeli, aplicirali i zna se da je to memorijal svake godine, međutim do sada nisu. Blizu 70 boksera trebalo bi da nastupi na ovogodišnjem memorijalu, i to iz Srbije, Hrvatske, Makedonije, Slovenije, Crne Gore, BiH, Slovačke i najvjerovatnije iz Švajcarske. Trener Slavije Mirko Jokić istakao je kako će četvorica takmičara ovog kluba nastupiti na ovoj smotri, ali nije mogao obećati velike rezultate. Pa Slavija, ne znam, zavisno od protivnika. Pošto ima, vidjet ćemo koja će biti konkurencija. Mi nemamo konkretno sad koji će takmičar doći, kako će doći. Tako da to teško je tu predvidjeti dok se parovi ne uspostave. I ove godine bit će nagrađen najbolji bokser, najuspješniji tehničar, najborbeniji par, kao i najbolji domaći takmičar.